Nastavljamo o našim čaplinskim mučenicima. Danas ćemo par riječi reći o našem fra Lovri Milanoviću. U knjizi Lučonoše naš fra Andrija dr. Nikić, povjesničar, donio je do tada nama nepoznatu vijest, podatak. Citiram, 3. veljače 1807. u Posavini ubijen je od nekog tučina fra Lovro Milanović iz Gabere, noseći sakrament Boniku. Završen citat. Ta provjerena vijest bila je dovoljna da u naš čaplinski mozaik posvećen našim čaplinskim mučenicima uvrstimo i našeg fra Lovru. Ali to je bio i poticaj da se upoznamo sa životom našeg mučenika. Dvojica profesora, fra Nikola Bošnjak i Pavao Mikić, napisali su 2023. dokumentiranu knjigu pod naslovom Ujak fra Lovro, koja mi je pomogla da vam iznesem ono najbitnije o njemu. Fra Lovro Milanović je Sarajlija, a njegov otac Ante Milanović je Gabeljanin. I u našem fra Lovri teče gabelska čaplinska krv. Ante Milanović, otac našeg fra Lovre, rođen je 1733. u Gabeli od oca Ivana i majke Marije Milanović. Godine 1755. u svojoj 20. godini života Ante Milanović odlazi u Sarajevo, gdje marljivo i uspješno radi i tako uzdržava svoju obitelj u Gabeli. U Sarajevu je upoznao djevojku iz Kreševa, koja je također radila u Sarajevu. Ime joj je Katarina Strukić, rođena 1739. Vjenčali su se u proljeće 1765. s blagoslovom i jednih i drugih roditelja, i oni iz Kreševa i oni iz Gabere. Bog im je podario 4 djece. To su Ivka, Ivan, Marija i Stjepan, budući fra Lovro. Stjepan, budući fra Lovro, rođen je u Sarajevu 22. svibnja 1777. Krstio ga je u Sarajevu 24. svibnja 1777. sarajevski župnik fra Gabriel Mihatović, a kumovao je na krštenju Nikola Arenčić. Kad je Stjepanu fra Lovri bilo 2 godine, njegova obitelj na preporuku strica fra Franje Milanovića iz Sarajeva seli u Kraljevu Sutjesku, gdje je živjela i radila na fratarskom imanju. 1783. kuga je pokosila mnoge sudešake, pokosila je i cijelu obitelj malog Stjepana fra Lovre. Ostao je siroče, ali su fratri u Kraljevoj Sutjesci brinu se o njemu i materijalno i duhovno. I školovali ga, pa je u samostan naučio i latinski, i italijanski i završio ondašnju školu. Kad je Stjepan navršio 15 godina, to je bilo 22. svibnja 1772. obukao je fratarski habit i stupio u novicijat u Kraljevoj Sutjesci uzevši ime fra Lovro. Godinu dana u novicijatu proučavao je život svetog Franje i Franjevačku regulu, pravilo, i položio je 23. svibnja
1773. vječne svečane zavjete. I tako je postao punoljetni fratar. Nakon novicijata 7 godina proveo je u Italiji, gdje je završio filozofiju, teologiju i bio zaređen za svećenika. 1800. dolazi u Zagreb, gdje se usavršavao u hrvatskom jeziku i kulturi. Nakon Zagreba dolazi u svoju Kraljevu Sudetsku 1803. gdje je obavljao dužnost samostanskog vikara i kapelana. 1804. do 1806. župnik je u župi Velika Posavina. A 1806. dolazi kao koadjutor u župu Tramošnica, gdje će završiti njegovo ovozemljansko djelovanje. 3. veljače 1807. kao tramošćanski župnik kod Turića u Posavini, noseći sakramenat bolesniku, naš fra Lovro susreo je zla i okruta muju Arnauta, koji ga je napavši prvo nožem udario, zatim iz kratke puške prostrijelio. Fra Lovro je lagano sišao s konja i klečeći udarao se u prsta govoreći: Gospodine Isuse Kriste, koji si za ne prolio krv na križu, sad ja, bijednik, proljevam svoju krv za te, i to od neprijatelja Svetog križa. Sinuj se meni velikom griješniku i oprosti mu. I nakon toga predao je dušu Bogu. Pokopan je na mjestnom groblju Turić, a na mjestu pogibije sagrađena je kapelica. I mnogi hodočastici hodočaste na njegov grob, hodočaste na mjesto pogibije i tu dobivaju mnoge milosti, ne samo katolici, nego i muslimani. Za kraj. Svijet je znao govoriti fra Lovri da je kršan momak, prava ljudina i prava fratrina. Fratri koji su poznavali fra Lovru svjedoče, citiram, bio je predivan u nauku i u pobožnosti. Vjernike gdje je djelovao vodio je svetom skrbi i žarom. I Bog stoji za našeg fra Lovre, jer je mnoga čudesa učinio na njegov zagovor. Mnoge je odlutale vratio Bogu. Zato Bosna Srebrena nastoji i nastojat će da fra Lovro bude proglašen blaženikom i svecem. A sad znamo, kad je đavao kušao Isusa uz ostalo, ponudio mu je: ako mi se pokloniš, sve ću ti darovati. A znamo što je Isus rekao: jedino se Bogu treba klanjati i njemu jedinome služiti. To je fra Lovro u svom životu ostvario. On se nije htio pokloniti Turčinu, ne. Samo se klanjao svome gospodinu, Bogu. I svaki koji se klanja ljudima, on čini veliki grijeh. I drugo, sadašnji papa Franjo 2016. godinu proglasio je godinom Božjeg milosrđa. I na biskupskoj konferenciji BiH jedan od članova
upravo je prstom u biskupa Ratka Perića i rekao mu, eto, godina je milosrđa. De, pokušajte se izmiriti. On je ustao bijesno i rekao, nema oproštenja dok mi se svi ne poklone. Nema oproštenja dok mi se svi frati ne poklone. A što nam Bog veli? Nemilosrdan je sud svakome tko ne čini milosrđa. Nemilosrdan je sud svakome koji ne čini milosrđa. Tko ne čini milosrđe, Bog mu neće biti milosrdan. Tko ne oprašta, Bog mu neće oprosti. To je tako. Tko ima uši, nek čuje. Tko ima srce, nek prihvati. Amen.